Zapravo bi evo ovu priču o preuzimanju Fortenove htjela još jedan put upozoriti javnost, kao što sam upozorila kod rasprave o mirovinskim fondovima i sada ovdje u Saboru sam i tražila stanku da zaista upozorim javnost da donošenjem seta zakona o mirovinskim fondovima sprema se pljačka, doslovno privatne imovine, privatne štednje za mirovinu, a evo u svjetlu ovih najnovijih događaja, dakle, onaj scenario koji sam rekla da je možda zamišljeni scenario, ali zapravo se upravo odvija. Dakle, alternativni investicijski fond sa državnom garancijom je inovacija kakva ne postoji u svijetu. Dakle, na kugli zemaljskoj ne postoji takvog fonda. Što znači da će vlada osnovati taj fond, dati mu državnu garanciju i onda prebaciti tamo milijardu eura naše ušteđevine, našeg vlasništva. A ta milijarda eura će biti iskorištena da se uloži u Vujnovčeve dionice koji će onda s time imati novaca za kupovinu Fortenove. Primijetite kako se njegova firma zove Open Pass. Dakle, ovo je zaista primjer Open Passa ili u nogometu u kojem Vujnovac u času kad je, ako se sjećate, pokušano preuzimati Fortenovu od strane mirovinskih fondova i nije uspjelo jer je AZ fond izašao iz te priče, dakle nije im se svidjelo taj rizičan transfer, tada je Pavao Vujnovac rekao doći će vrijeme za to. Evo, za njega je došlo vrijeme, priprema i zakonski teren, priprema krađu, zaista ušteđevine svih nas, svih naših građana i tu milijardu eura iskoristit će za kupovinu Fortenove. Dakle, dobivamo na kraju jednog, ja bih rekla, oligarha u Hrvatskoj, postajemo zemlja oligarha. Kako bi se to moglo odraziti na građane? Kažem, evo, građani će jednostavno izgubiti svoju privatnu štednju. Ovoga časa, dakle, ovaj zakon predviđa 5%, dakle, ne da mogu, nego moraju 5% imovine prebaciti u takav jedan rizični fond, kažem, sa državnom garancijom. To ne postoji nigdje u svijetu. 5% u ovom času iznosi milijardu eura, ali će se taj iznos naravno povećavati što više priliva bude u tim fondovima. Ova transakcija, po evo, napisima u medijima, očekuje se da bude sljedeće godine negdje prvi, drugi kvartal do šestog mjeseca. Do šestog mjeseca donijeće se ovaj zakon, osnovat će se fond, dati mu državna garancija i milijardu eura će ići u ruke Pavla Vujnovca. Ako bude ovo sve išlo u tom smjeru da se to u istinu dogodi, što mislite kako će to djelovati na cijelu Pa kažem, dobivamo, postajemo zemlja oligarha, postajemo zemlja monopola, jedan čovjek ima monopol nad cijelim setom i različitim sektorima, nikako nije dobro. Pitanje je hoće li ovaj postupak zaustaviti možda Europa, ovaj oko osnivanja alternativnog investicijskog fonda sa državnom garancijom, jer je to na kraju krajeva prikrivena državna subvencija. To je zabranjeno svim europskim pravilima i hoće li Europa reagirati ovdje, već su i pitanja postavljena prema europskim institucijama, koliko znam, i od udruge članova mirovinskih fondova, tako da vidjet ćemo hoće li oni možda reagirati na ovaj cijeli postupak.